Evo, ovo smo u dnevnoj sobi, mi to u Dalmaciji zovemo tinel. Tu su mi na zidu djed Luka, baba Ružica, otac Đorđe, majka Marija, svetac Sveti Nikola koji je svetitelj ove kuće, zaštitnik naše slave. I tako kad dođe neko vrijeme, kad mu uhvati nostalgija, kad mu uhvati nešto, sjednem ovdje pa prolistam malo album i sjetim se kako su oni živjeli, kako su stvarali. I tako da sam sad ja najstariji, eto došlo vrijeme da ja pričam sa nekom nostalgijom. Vrijeme je bilo sretnije, Metković je bio lijepi gradić, puno je djece bilo, puno je bilo igre, puno je bilo prostora, manje auta, manje svega i puno sretnije, nije bilo televizije, nije bilo kompjutera, nije bilo mobitela i tako da smo zbilja živjeli jedno sretno djetinjstvo. I na Neretvi i svugdje. Srbi su većinom dolazili iz istočne Hercegovine. To je Popovo polje, mislim prije su dolazili iz Crne Gore, su silazili u Popovo polje, onda iz Popova polja su dolazili u Metković. Išli su prema moru, vjerovatno siromaštvo da idu. Moja porodica je negdje oko 1670. do 1700. godine došla. Većinom su dolazila plemena. Kad smo došli u Metković, prvo onda smo bili Boškovići, a onda smo, pošto smo došli iz Popova polja, prozvani prezime Popovci. Pošto je moja porodica relativno rano došla, onda smo izabrali gore južnu stranu ispod pravoslavne crkve, koja je okrenuta prema jugu, zaštićena od bure, i pošto je bila na uzvisini zato što je cijela Neretva bila malarična. Bila je močvara, bila je sve, i onda su ljudi išli što više da bježe od komaraca, da bježe od malarije. Pa najviše je iseljavanja bilo u ratu, to pogotovo mladosti, što nam sada fali, jer normalno porodice bi se širile, bilo bi više ljudi, više vjernika, međutim to vam je koji većinom u Hrvatskoj svugdje. Ide se trbuhom za kruhom. Mi smo ostali pravoslavni Srbi isključivo zato što smo bili vezani uz crkvu. Nama je crkva u biti i za molit Boga, i za sastajat se, i za sve. Moji djedovi su došli 25. u ovo selo. Oni su rođeni ovdje blizu u ovim brdima, zovu se Dobranje. Došli su ovdje, mi kažemo na ženinstvo, imali su dvije sestre koje nisu imali braće i oni su naslijedili to njihova imanja. Došli smo ovdje, znači 25. i moja porodica se bavila stočarstvom i svi ovi žitelji ovoga sela su se većinom bavili stočarstvom i poljoprivredom. Selo je nažalost stradalo 1944. godine. Iz sela su mahom odvedene žene i djeca. Među njima je i bliža moja familija, to je dvije tetke, jedan stric i baba. I to selo se nije uspjelo oporaviti od tih stradanja, ali mahom su se ljudi i dalje ženili, stvarali i druge familije i većinom svi ovi ljudi koji ovdje imaju imanja, imaju ih i u Metkoviću, tako da smo mi, moja familija isto je prešla u Metković 68. godine i živim i danas i bavim se poljoprivredom. Drago mi je kad dođem, ali kad ga vidim ovako malo opustošenog, ipak emocije su nešto što su uvijek kad dođem u ovo selo i sada, i vidi se i na kameri vjerovatno, da me obuzmu emocije, jer ipak je to selo koje je imalo jedan dobar dio dobrih domaćina, dobrih ljudi, dobrih radnika, ali vremena su napravila svoje. Ali i dalje selo živi, ima tu nekoliko djece koji idu u školu, ima tu i dan danas dobrih domaćina i ovdje u svaku kuću gdje se dođe
svagdje ćete biti počašćeni i dobro primljeni, znači onako domaćinski. Moja obitelj se poljoprivredom bavi oduvijek. Bavili su se svi naši stariji. Od oca svoga sam naslijedila poljoprivredu, naslijedili su mi i braća i sestra. Nekad su se bavili vinogradarstvom, maslinarstvom, pa smo bili u voćari, imali smo breskve, sad imamo plastenike i mandarine. Poljoprivreda je uvijek se moglo od nje živjeti, dok je danas došla malo kriza. Beremo mandarine po jako niskim cijenama. Pretužno je, ne samo za mene i moje gospodarstvo, nego i za cijelu našu Neretvu. Bojimo se da će ljudi početi zatvarati gospodarstva, da će već masovno se priča ta Njemačka se spominje, svaki dan je u ustima. Ja ne vidim još to, još možemo prodati svoje proizvode. Imamo tu par firma koje se trude da izlaze u susret, plasiraju naše proizvode van Republike Hrvatske. Prodaja je svima teška, ali se još uvijek. Znači, ako smo prodali, na neki smo način se izvukli. Neće čovjek, ali ako ćemo ostaviti da je neobrano, da trune pod voćkama, onda smo gotovi. Našoj parohiji pripada i grad Opuzen, u kome se nalazi crkva Uspjenja Presvete Bogorodice, koja je iz 1739. godine. Inače, Opuzen, tadašnje Trnovo, je bilo prvo sjedište naše parohije u kojoj je živio sveštenik sa mnogo ljudi koji su tada živjeli u ovome mjestu. Iako u Opuzenu trenutno imamo samo 2 domaćinstva, obnavljamo crkvu koja je od same starosti bila trošna i ronula. Obnavljamo je jer zaista sabira i sve nas ovdje i sve one koji više ne žive ovdje, koji dolaze taj dan da zajedno učestvujemo u liturgijskom slavlju. I obnavljamo je naravno kao spomen na to da je ona bila prvo sjedište parohije koje je služilo dugo godina. Dvadesetak kilometara od Metkovića je jedna od naše 4 crkve posvećena Svetom Spiridonu, čudotvorstvu Trimitonskome, koja se nalazi u mjestu Kremena. Mjesto Kremena je jedan dio naše parohije, selo u kome žive 2 plemena, 2 prezimena, Knežići i Kadijevići. A ovo selo jeste napušteno, kažem, većinom zbog ekonomskih razloga, jer života od samoga kamena i maslina nije moglo da bude. Međutim, ljudi su prešli u susjedno obližnje mjesto koje se zove Mihalj, iz ovoga brda koje je pored nas, i tu su razvili i napravili svoje kuće i razvili zajednicu i odatle su radili svoja imanja, njive, i samim tim što su tu oni održavaju i ovo selo i ovo mjesto i groblje i crkvu i redovno dolaze ovdje. Metković pripada našoj zakonsko-hercegovačkoj i primorskoj eparhiji. Ja kao njen klirik 2005. godine postavljen sam na službu u Metkoviću i rukopoložen sam ovdje u ovoj crkvi Svetoga Georgija. Nažalost, bilo je rušenje crkve u maju 1992. godine. Crkva je bila minirana i 1997. godine na inicijativu ovdašnjih ljudi normalno krenula je polako obnova te crkve. Što se tiče ovoga duhovne obnove, uz stalna bogosluženja i stalna druženja,
Imali smo vjeronauku 5 godina dok je bilo djece u osnovnoj školi. Imali smo dodatnu nastavu isto vezano za parohiju. Imali smo folklor koji je isto bio vezan za parohiju. Tako da smo imali jedan vrlo dinamičan i zanimljiv taj period iza sebe. Vjerujem, Gospode, ispovjedam da si ti zaista Hristos i Boga živog. Pošto je to moja prva parohija i nekako čovjek gleda da uvijek da maksimalno sebe, pogotovo tim prvim koracima, da radi, da učestvuje. Sigurno da sam imao i imam još uvijek želju i jako volju da radimo, ali čovjek sam ne može ništa. Dakle, nije to samo moj uspjeh, uspjeh je cijele zajednice, uspjeh je, eto, recimo, prvenstveno tih dvojica ljudi koji su uvijek tu uz mene bili od početka, Mirka i Vase, koji su jednostavno pomogli u svakom pogledu i meni i drugima oko sebe. Vaso mi je bliži generacijski, pa smo mi to radili, a kad je došao otac Boris, on je došao kao mlad momak. Međutim, dao nam je jednu drugu dimenziju, dao nam je elana, dao nam je mladosti, dao nam je poleta. Tako da normalno da je u početku bilo i nekih neslaganja, da je bilo i problema i sve, ali međutim to je prevaziđeno. I sad je to došlo da više možemo se kao u braku, jednostavno ne trebamo ni pogledati se, znamo šta će ko raditi i šta će ko učiniti. Ja sam možda bio u krivu kad sam mislio da mlad čovjek bez iskustva ne može nešto da napravi, ali sam se prevario. Mlad čovjek, kao što je Boris, sa svojim elanom, sa svojim znanjem i sa svojim obrazovanjem je pokazao da mlad čovjek bez nekoga iskustva u parohiji i narodu kome je došao, ipak je bio novi, ipak je naučio i mi i on mnogo. Svi smo mi nekad malo više, malo manje aktivni, ali zaista oni su tu stalno. I ono što je prvenstveno tu su i na službi i na svim tim dešavanjima vezani za crkvu, tako da zaista sam prezadovoljan što su me zapali takvi ljudi oko mene. Odustajanje nikako ne dolazi u obzir. Kažem, uvijek u svakom poslu imate uspone, padove, u svakoj službi imate nešto kada malo dođe neko zatišje, ali to nije obeshrabrujuće, to je jednostavno tako i očekujemo da će to ubrzo biti još bolje. Ja sam iz Trebinja, to je Hercegovina, ali je blizu isto mora. To je 20 km od Dubrovnika, 50 od Herceg Novog i tako. Tako da nam, što se tiče klime i tih uvjeta tehničkih, nije bilo teško prilagoditi se. Mentalitet ovdašnjih ljudi normalno kao u svakom od mjesta do mjesta je različiti, ali u suštini za nas sveštenike to nije neki problem. Bitno je upoznati ljude, prepoznati kako oni žive, od čega žive, njihove i probleme i sve ostale stvari i to prihvatiti kao svoje. Došao sam tu sa svojom suprugom Vedranom, a zatim evo danas već imamo i 3 ćerkice, Teonu, Julijanu, Angelinu, što je da kažemo najveće osobno bogatstvo. U suštini sam prezadovoljan sa svim tim i mislim da smo se i mi ovdje kao porodica ostvarili i da su se ljudi na nas navikli, ipak smo mi tu 11 nešto godina i taj naš narod i ostali naši sugrađani da su prepoznali nama ono zašto mi tu jesmo.